Dobrodošli, dragi gledatelji i slušatelji, u 34. Grizzly Office podcast. Vremena su teška, koda da smo mi po kretanju Grizzly Office podcasta pokrenuli neki čudan kozmički niz. Prije dve i pol godine smo krenuli, prvo je došla korona, onda je došao potres u Zagrebu, pa je došao potres na Barovini, pa je sad došao i rat u Ukrajini koji, naravno, nikog ne veseli, ali, u, kao što kažu, malo je otrcano, ali istinito, takva vremena i pronalaze i ljude koji su dostojni i, koji, koji znaju pronaći rješenje o takvim vremenima, pomoći svojim bližnjem. imam čast pozdraviti jednog od takvih, ime mu je Radovan Žepec. Bok Radovan. Bok Tomas. E, inače, čelnik udruge e, Dobro Dobrim. Dobre, dobrim. Moram priznati da smo se upoznali na Banovini pomažući, naravno e, ne mogu se usporediti sa, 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 sa enormnom pomoći i stvarno nevjerojatnim trudom koje je udruga Dobro Dobrim ovaj, uložila prvo na Banovinu, a sada ćemo čuti e, i koliko pomažu humanitarno e, ukre, ljudima iz Ukrajine. I e, evo, rodilo se neko poznanstvo, prijateljstvo, tamo smo zajedno radili i Uh, upoznali sam malo i odlučio sam biti aktualan, naravno mi kao PR agencija znamo što je aktualnost i ugostiti osobu koja će nam ispričati kako se pomaže i kako i vi na kraju krajeva možete pomoći ljudima koji su se našli u nevolji. Hrvati su narod koji je prije 30 godina prolazio isto iskustvo, znaju vrlo dobro što zna, znači pobjeći iz kuće sa vrećicom robe. E, Tokom cijelog podcasta ovaj broj ćete vidjeti pa ćete možda nazvati i donirati novac udruzi dobro dobrim. A broj je 0609005, Ovaj u telopu ćete ga vidjeti cijelo vrijeme, tako da ne morate sad zapisivati. Bog rad Daj mi reci prvo, bok. postavi se ono kad bi ovak nekom frendu ili na razboru za posao pričao di si, di si rođen, di si odrastao, koju si školu išao. Um. Bok, još jedanput put. Ovako, Zagrebački dečko z Bukovca. Zvižnog z Bukovca? Zvižnog Bukovca, Bukovca. Miliće se je moj veliki prijatelj. E, tak, znači, Zagrebački dečko, rođen u Zagrebu, školovao se u Zagrebu, osnovnu i srednju školu, završio sam fakultet političkih znanosti. Davne, 84-85. godine, nakon toga jedno vrijeme radio u školi i početkom domovinskog rata odmah se uključio i tako igrom slučaja se dogodilo da sam došao u hrvatsko ratno tamo sam proveo sve ratne godine i nakon toga tražio častan otpust rat je bio gotov ja sam isto nakon rata treba raditi neke druge stvari u životu bio sam pomoćnik i zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva generala Imre Jagotića, vodio sam sektor ustrojavanja ratnog zrakoplovstva, Tako da je. pripisujem si da je ratno zrakoplovstvo nekako i moje čedo. Da bilo nas je 50-ak na početku, a kad sam odlazio bilo je to zrakoplostvo dobro opremljeno koje je izvelo operaciju Blesak i Oluja, 3500 ljudi i pune eskadrila. Evo, nakon toga sam otišao u svijet biznisa, u baš u metalsku tešku proizvodnju, jer da to mi je nekako se činilo... Voliš tokom... velike metalne predmete, očito. <laughs> velike metalne predmete. Radili smo kao kooperanti sa tvrtkom HS Produkt na pištolju HS 2000. I... To je vrhunski proizvod koji se izvozi je... od najboljih izvoznih proizvoda Pa on je prvo vjerojatno naj, najpoznatiji u ovom trenutku hrvatski proizvod, a pored toga je najbolji pištolj na svijetu u ovom trenutku i puška VHS. To je što se tiče tog poslovnog dijela, onda sam ovaj, završio s tim dijelom i igro slučaja se dogodilo da je streslo Zagreb tog famoznog iz drugog Božuljka. Idemo se zadržati malo još na tom pred, kako bih rekao, pred, katastrof pred, pred katastrofalno vrijeme. <laughs> tako je, pred katastrofalno vrijeme. <laughs> ovaj, evo, čisto, digresija, nisam baš neki vojni stručnjak, u vojsci sam bio tek dva i nešto mjeseca dok mi ništa otpustili. Nisam ništa mujnal, fakat imao, nije sad bitno. Ali, ev, ali, znam, dosta me zanima ono povijest ratna i tako dalje. Jedan, jednom sam čuo jednog američkog generala koji je rekao da amateri kad, da kad pričaju o ratovima, da pričaju o bitkama, a da profesionalci kad pričaju o ratu, pričaju o logistici. Jel se slaže s time kao neko koji ima ratu? Pa, to je sve više istina. Čak se i ovaj trenutno ukrajinski, e, agresija na Ukrajinu, e, u bitnom je svela na logistička pitanja. Na logistička pitanja, dinamika je, drugačija e, potrošnja ubojnih sredstava je puno intenzivnija, a sve to stvara logističke, logističke probleme. Tako da se i e, može reći i ishodi bitaka lome na, na tim problemima logistike. I drugi svjetski rat je isto da, bio tako. ogromno logističko e, logistički izazov, a gotovo, pogotovo ako dinamika planiranih operacija nije onaka kakva očekuješ. I kako se snage rastežu, logistički problemi su sve veći. Uh -huh. e, pogotovo što se tamo radi o zemlji, o, o, di, di su tisuće kilometara vojišnica. E, rat u Hrvatskoj je jedno malo ratište bilo, ali po, specifično po, po, po mnogo pitanja, a to je da je Hrvatska bila bez oružja i pod embargom, i to je bilo e, krenulo sa lovačkim puškama, jel, ovdje su ipak dve su stranje, bitno različite po veličini, ali e, nisu ni blizu u teškoj situaciji, kao što je bila Hrvatska 1991. godine. I koliko je zapravo to tvoje ratno iskustvo, ti nisi jedini udarci Dobro dobrinko koliko ja znam, koji ima ratno iskustvo, koliko vam to ratno iskustvo zapravo pomaže i u ovoj akciji Uh, i, i, I u potresna vremena kad ste pomagali i pomažete i dalje i gradite i sada sa humanitarnim akcijama za Ukrajinu, koliko vam zapravo to vratno iskustvo pomaže? Pa i senat koji je predsjednik udruge, ja sam do isto je, ima vojnu karijeru. Uh, jednom i drugom je uh, upravljanje krizom ili upravljanje kriznim situacijama nekako bilo i profesionalni put. A u osnovi svaka kriza da li je to i covid kriza da li je e, situacija potresa i razaranja ili ratna kriza je u osnovi menadžiranje kriza znači upravljati procesima anticipirati događaje sagledavati vlastite snage sagledavati e, situaciju koju moraš riješiti ili sagledavati e, neprijateljske snage to je u, u pravilu kad postigneš e, dobru harmoniju svih tih e, procjena, e, možeš i efikasno djelovati. Sad zaustavite video i nazovite 0609005 i dajte novac osobno koje stvarno zna, će se pobrinuti da taj novac dođe u prave ruke da, ta, da za taj novac bude iskorišten da se kupi hrana roba što je već potrebno Ovaj, i da to stvarno dođe što brže, efikasnije i, i konkretnije u prave ruke. No. <laughs> Moram Morat ću par puta tokom emisije pozivati no. ljude da to zovu, iako će ovaj YouTube video stajati tu godinama, možda i nakon što taj broj, no. broj više ne bude aktivan. Daj mi reci, spora mi je ime zapravo vaš, kao neko, neko ko se sada ja svoju struku uključim, a ko se bavi imenovanjima i, mm -hmm. i, i komunikacijama općenito dobro dobrim. forum je to ime. Kako ste došli do njega? Ba, tu smo parafrazirali onu poslovicu, dobro dobrim se vraća. Mm -hmm. A, tu smo mi do, dogradili na način da dobro treba djelovati da bi rezultiralo dobrim. Puno uh, ljudi je pokušavalo p pomagati ili uh, je nastojalo organizirati neku akciju ali svi su pucali upravo na uh, sljedivosti da mogu logistički organizacijski ljudski iznijeti neku akciju um, evo situacija mi smo došli počet ću od, od, od uh, banovine um, pardon da, mislim da možemo kronološki ne moramo ići kronološkim redom ja, naravno imam pitanje o zagrebu Banovine. Okay. može Možeš krenuti tom anegdotom pa ćemo se vratiti na same no. početke ali sa priče slobodno naravno. Uh, Znači, streslo je na Banovini, svi su vođeni altruizmom, željom da pomognu, nagrnuli na Baniju. Tri sata se vozilo od Velike Gorice do Siska. To je put koji inače traje 30 do 45 minuta. Putevi su zakrčeni. U tom trenutku je bio onaj najgori lockdown. I ukinuto je zabrana kretanja između Županija. Ljudi su krenuli dole i to je već po sebi stvorilo probleme. Da se teško komuniciralo, da se nije znalo šta radi ljevica, šta radi desnica. E, pomoć koja je dole vožena je išla onako stihijski, pa smo mi recimo išli sa šest automobila, se vozimo kroz selo, jer smo mi prvi dan došli u Crveni križ, uzeli namjernice koje su oni pripremili da se dijele, išli kroz selo i onda dođe neka baka, čujte, nemojte jedan sto litara trajnog mlijeka već u dvorištu, ne zna kuću s mlijekom. Vidjeli smo da je to zapravo jedna prilična dezorganizacija vladala. Ili se barem e, e, pokazalo da se nije išlo tamo gdje su bila razaranja. Puno tih problema na Bani su razgoličeni potresom. Sela ili kućanstva koje nisu imali nikakvog puta, koji nisu imali struje, nakon toga smo mi rekli, idemo mi rješavati ono što vidimo da je problem, to je problem smještaja, smještaja ljudi. Velika razaranja su bili znači, od onih kuća koje su potpuno uništene pa je trebalo ljudima kontenere, puno ljudi čiji objekti nisu niti bili oštećeni, ali i straha, jednostavno nisu mogli boraviti u njima i onda smo počeli sa, sa našim članom Marijom Štrukeljem napravili smo u Graberiju selu na haubi jednu skicu kako bi trebalo Zgledati to jedno sklonište. Počeli raditi ta skloništa, nakon toga Baninsku Kolubibu, To je zapravo jedan mali stan studio 30 kvadrata sa svim komoditetom kojeg imaš u kući, kupona, kuhinja, vešmašina, znači jedan mali, mali stan. Ukupno je takvih skloništa i kuća napravljena 13 Znači, e, jeste li, e, da se vratite na Zagrebački potres, ste vi već tada počeli zadnjih? da, mi smo krenuli se, zapravo. ste zapravo se upoznali da. i pokrenuli. Da, krenuli smo za Zagrebačkog potresa, obzirom da sam ja onak z Bukovca, pa znam taj sjeveroistočni. A taj, taj dio je stvarno stradao, gadno, tamo je da, škola, škola pala. tamo je škola je, pala... je, je uštećena u, u, u toj mjeri da je srušena, nakon do i sad se Ali radi to nije bila čak i stara škola? 70. Ne, to građan. je 70, 68. građana. Ali ovaj, taj dio Bukovca je izgleda točno na rasjedu bilo. Znači, Aha. epicentar potresa je bio Markuševac i taj rasjed je ponekak po interpretan. Tamo uh, ženinu familiju, pa, samim time i moju oni su isto dosta gadno stradali. Da. Znači, to je tvoj Ima krani. novi, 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 novi kuća koje čak nisu sad završene, urbane vile, gdje su križno ispucale. Mm -hmm. Kuće koje su armirane. Tako da je taj e, e, rasjed, najveće rezaranje, bilo Markuševac, Markuševački brijek, Medetski brijek, preko Bukovca, preko Bukovačke ceste, na e, Arkade i onda se raširilo da. I ti si zapravo ako neko koji je isto bio iz jako pogođenog područja Zagrebačkog imao i to neko iskustvo koje si onda... Da. I odlučio se naravno pomagati samo sebi, nego i drugima ljudima da. na Banovini, jer Mislim, što god mi pričali, ipak je socioekonomski banovina je daleko iza Zagreba, nažalost, i tamo ljudi stvarno ne mogu ni, ni, ni pomoći sami sebi. Ono što je meni impresioniralo kod vas, ta nekakva svijest o, o tome da, da, da nije dovoljno samo ljudima obnoviti kuće na banovini, jer to su ljudi koji žive od poljoprivrede, od stočarstva, od uzgoja peradi, i, i, daj, nam is, daj mi is, daj nam ispriče svima a, taj vaš projekt sa, sa, podizanjem zašto je bitno ljudima obnoviti i štale i, i a ja. ne samo e, kuće i, iz, zgrade. Taj je vaš projekt sa, kako se zovu, Pričaj. Da. Evo, opet ću ti onak pritpa Došli smo u jedno selo u, u Banskom Grabovcu i zatekli jednog čovjeka, njegova majka, u automobilu. Bila je to je onaj dan kad je pao veliki snijeg dole. Minus 10 temperatura, oni sjede u auto i griju se unutra. A dobili su jednu, ne naročito, ali kam prikolicu u su mogli se skloniti. Kuća je uništena i štala. Mi sad njih pitamo zašto ste vi u, u, u auto. Pa kaže, janjci se počeli janjiti. Kaže, morao sam ove, tu janjac staviti u kamp prikolicu jer ako taj janjac ugine, ja nemam od čega živjeti. Jel? Kaže, ja ću pretrpiti... Ovaj, tu hladnoću u auto, ali Janjan ne može preživjeti na toj hladnoći, pogotovo vani. I nama je onda sino kliknulo, idemo napraviti čovjeku štalu. I u roku 7 dana smo napravili prekrasnu štalu, ovaj, po medijima puno je bila, čak jedan reporter rekao da je to najljepša štala koju je vidio u životu. I tu pa i ono što, ja, što sam ja vidio stvarno... <laughs> da. I to je zapravo uh, početak uh, uh, te akcije, pored gradnja kuća, gradnja štala, gospodarskih objekata, znači idemo za onom kineskom poslovicom, ne treba čovjeku donositi hranu. Stvorimo uvjete da sam može živjeti, da može raditi. Evo najveća štala koju smo napravili, 24 puta 10 metara. I ta obitelj ide ovo, na proizvodnju, ovčarsku proizvodnju, će 200 janjaca, i to je lijep ovaj godišnji prihod od te ovčarske proizvodnje znači svakom onome koji, koji iskaže želju i motivaciju da, da bude proaktivan ja? mi ne možemo svima ali nastajmo da to bude mlade obitelji da budu uh, uh, oni koji će nositi nekakav razvoj uh, poljoprivrede na bani radimo i za stare ljude, kokošinjac im treba, napravili smo kokošinjaca, napravili smo štala, radimo sad trajne kuće u Majskim Poljanama, u, u, u Gornjem Selkovcu. Puno tih priča smo započeli na način da smo dole osnovali zadrugu koja se zove Ekotopija za ekološku proizvodnju. <clears throat> dole, dole, bogom dati kraj za ekološku proizvodnju, jer dole ne, nije, nema zagađivanja unatrag 30 da, da. godina. Ja? A opet je blizu nekih tržišta. Da, to su da se to može to što za zagrebačko tržište, Velika Gorica, Sisak, to su sve bliska tržišta. E, tako da e, dobili smo neka sredstva, pobjedili smo na natječajima kod nekih velikih kompanija koje su nam e, Možeš mogu... slobodno izreklamirati koliko ja. dem, ko dem, dem je, dem je ovaj, na njihovom natječaju smo izabrani i dobili smo 200.000 kuna za kupovinu opreme za zadrugu. Kupili smo inkubator kojima ćemo 1500 pilića imati u tunusu. Znači, možemo 1500 pilica ili koka nesilica svakih 21 dan izbaciti. To dajemo ljudima koji žele uključiti se u proizvodnju, napravimo im objekte imaju obavezu oko toga skrbiti i priređivati znači uh -huh. naš je interes jedino u tom smislu da, da, da je on okupiran i radi na tom poslu kao da je njegov uh -huh. a sav prihod ide njima ono što, što se ide zaduzi to su čisto troškovi možda dva posto operativni, operativni troškovi to vidimo i u, u svim vrstama ekološke proizvodnje, recimo za pir na pet hektara. Pla, planiramo puno tih ekoloških projekata koji na Bani imaju perspektivu. Dole je nekad bio poznat kraj po šljivi. Ja? Međutim, bolest šarka je to poništila, sad se vrlo intenzivno rade nasadi, nasadi borovnice. Išli ćemo i u općarsku proizvodnju. To je sve u smislu kooperacije. Znači, e, zadruga će davati tehnologiju, znanja, suport i tržište. Imate Ime, agronome, neke veterinare. Agronome, veterinare, sve su to naši članovi udruge, e, za sada volonteri, ali kako će se obim toga povećavati i profesionalno će biti zaposleni u zaduzi kad će trebati tim ljudima izaći u susret, podržati njihovu proizvodnju, uvesti neka nova zadnja. Cij nam je kroz pet godina doći barem u jednom dijelu tih operanata do e, biodinamičke proizvodnje, što je vrhunac, recimo, e, to je certifikat Demetra. U Njemačkoj, ako kažete da imate certifikat Demetra, više vas niko ne pita ni za cijenu, niti je to garantira da je to točno po određenim principima. Znači on funkcionira na razini Europske unije. To je, to je svjetski certifikacija. Svjetski. Da. A e, zanimljivo mi je, kažem, e, rođen s dve ljeve, ne znam, ni žarulju zamijeniti. Kad dođem da. onda sam isključio fizička rada kao većina mojih frendova, ali e, ovo, ono što, što me zanima, e, gradite drvom, ono, to su impresivne vam... građevine, ali ne koristite neke konvencionalne e, ove, Tehnologije koje se inače koriste u, u, u Hrvata. Da, drvo je dosta malo bilo prisutno u, u, u hrvatskoj gradnji. E, oni objekte koje smo prve gradili, znači te banijske kolube, e, rađene su jednostavno, nam je, nam je to najbrže bilo. I drugo, e, nastavimo da nigdje ne dođemo u sukob sa zakonom a to znači radimo privremeni, to je privremeni objekat u prostoru koji može biti deset godina. Za deset godina će onda obnava doći do te mjere da će ljudi a. dobiti. Jeste li imali problema Zakon. sa zakonom? Nismo, niti ko nas za nas pita, ove, niti ove, nam ko stvara probleme. Očito da smo mi ove, dole popularni među stradalnicima, a vlast ne diraju nas. Ne diraju mm -hmm. nas i e, vide da radimo, imamo rezultate objekat za koji ti znaš, koji radimo ovaj, u Majskim poljanama, di smo zapravo cijelo vrijeme smo mi s Bad Blue Boysima ovaj, surađivali od prvog dana, to je kod, kod mire u... A ume. neko treba nositi balovanje. Da, da. <laughs> znaš što, ostalom bio si dole. Mirinu kuću smo navijački skupili izmjeli. Kada će biti gotova? Mirina kuća. Pa, je biće, procena? biće, moja procjena, mi smo sad završili konstrukciju, kompletnu ide, krov je postavljen, sad ide pokrov i zatvaranje kuće. Ukoliko nam donacije budu dostatne, ja mislim da za dva mjeseca bi trebala Mila useliti u kuću. Možeš slobodno spomenuti, znam da je Milwaukee donirao alate, a možeš i druge sponzore spomenuti, ne znam Da, Nije ovo dnevnik nove TV, ali ipak ima gledanost da, da zašto da. ne zahvaliti ljudima? Ba, činjenica da smo mi, kad smo počeli dole graditi, radili sa vlastitim alatom. Ja sam donesao bušilice, brusilice, sve isto tako, drugi volonteri. I dogodilo se igrom slučaja da nam jedan dan zove iz tvrtke Milvoki, da oni prate naš rad i da bi oni nama donirali. To je vrnski alat, koliko sam vidio. Da, to je najbolji alat na svijetu za, za, za akumulatorski alat. I mislili smo da će na kojoj bušilicu, kako oni su nam donirali u tvorničkoj vrijednosti 60 dolara. Alata s kojim mi zapravo bez problema možemo bilo kakvu, doverim drveni neboder od osam katova, Napraviti. So, da, da, mislim, kažem, kao jednu iako sam lik stvarno sam primijetio da to stvarno ono da, da sad pa to nam štijaka. Bitno, bitno, bitno nam olakšava uh, rad taj alat uh, druga stvar je da, da uh, sve više ljudi nam se priključuje želi uh, čak nam se zove studenti arhitekture kaže aj, mi bi došli vidjeti kako se gradi drvena kuća ja? mi smo to vidjeli u nacrtima u teoriji ali htjeli bi ovaj, se na mjesto na ovaj, mjestu. Da, pa velim, ovaj, men, meni ko lajku i, i video sam uživo, a i, i na fotografijama, to stvarno ono jako efektne i fora izgleda, Neobičajno za naše kraje, u Americi se tako gradi tako Kanadij. se grade kuće. Da, tako da. se grade kuće, ovaj, pogotovo što dole ima sad jedan strah od, od, od klasične gradnje, cigle, betona, nekakvo loše iskustvo, obnove gdje su i kuće koje su napravljene prije 20 godina u procesu obnove u različitim kvalitetama. Neke su kvalitetno napravljene, a neke su porušene. A nisu zadovoljavale osnovne građevinske standarde, vertikalna i horizontalna, horizontalni cirklaži. Te kuće su porušene, pogotovo u selu Strašnik, Sibić, Majskim poljanama. Sve to ovaj, e, na Bani je zapravo razgolitilo, razgoličeno ovim potresom. A to je prije svega jedan strahovita zapuštenost kraja za ilustraciju. Nekad je Gavrilović imao 16.000 kooperanata na Bani. Dole nije bilo obitelji koja nije imala svinjogojsku proizvodnju, proizvodnju govedine, na bilo koji način. Danas Gavrilović ne kupi kilu mesa na Bani. Znači, dole su potencijali, pogotovo u stočarskoj proizvodnji. Mi smo prijatelji, partneri sa jednom nizozemskom humanitarnom udrugom. Oni svake godine dolaze, to je s ove godine drugi puta, kod nas. I oni kad su vidjeli ovaj, ta prostranstva neiskorištena, zapuštena, da, nizozemci su zemlja koja je vrlo da, malo ja i ja jako naseljena da. i proizvode enormne količine hrane da. kao i Danska, a zapravo... Ne mogu vjerovat šta ne znam Dole vam se sad zemlja, zemlja prodaje po cijeni od jedne do pet kuna u kvadratni metar, ovisno o stanju i imovinskim odnosima. A kad sam nizozemca pitao pa koliko je hektar zemlje ovaj, u nizozemskoj, pa on kaže ne mogu reći, kaže zadnji put je 75. je prodano za 50.000 eura. Znači tamo ovaj, se zemljom ne trži, ko dođe u posljed zemlje, to, je, to, to više ne pušta ne pušta niko. Je drago, Zato je to Banija ovaj, veliki, veliki potencijal. Ono što uh, je problem, uh, staro stanovništvo, veliko iseljavanje, industrija u Sisku propala, uh, neorganizirano tržište. Mi kad smo pokrenuli ovaj, tu zadrugu, ti ljudi znaju raditi, to su ljudi koji žive na selu. Kaže sve kaže ali nemojte da nas izvaraju kao što su nas do sad izvarali, da počnemo proizvodnju pa nestanu ljudi ili im se ne plati ili se dogodi nekakva komplikacija. Tu smo ono maksimalno oprezni da, da, da te ljude ne iznevjerimo. Obnova na bani ide kako ide, ne treba elaborirati, svaki dan je prisutna ovaj, kritika toga u, u medijima i svugdje, mi radimo Uh, najviše što možemo. Država Naravno. radi najbolje što zna. <laughs> Dobro, nećemo komentirati druge. Idemo biti. Mislim, u biti jasno je da, da stvari ne idu svojim, ono, onako kako se očekivalo. Ali ono, meni je uopće neugodno spominjati to, kad ti imaš svoje brige i ti, ti no. si orijentiran, što bi rekli Amiri, goal oriented, ne, nemaš no. se vremena baviti drugima, no. ti radiš ono za, za nekog ko volontira i ko radi humanitarno čuda, no. tako da, ne samo ti, naravno i svi, svi ljudi iz Dobro Dobrim, ono što sam ja stvarno vidio, to je nevjerojatno, kako bih rekao, ba neću reći fanatična, to ima neke ne, negativne eh, konotacije, ali stvarno ljudi koji su ono dali sve, cijelog sebe u, u, u to i i ono uporni su rade, nisi kažem neću biti lažno sprom, mi smo ja, ja manje, ali moj dobar dio mi frenda i više puno od mene za zadnjih godinu dana. Onih prvih da. dva, tri mjeseca smo svi stvarno prošli zimu, da. smo svi ono maksimalno odradili tamo koliko smo mogli. I po Zagrebu se mora reći. čudi zapravo koliko ljudi u Zagrebu žive u neprikladnim dijelom neprikladnim dijelom Rekao bih, i, i, su i sami krivi neki ljudi da. su malo zanemarili te zgrade, mislili su da su neuništive, a svaka zgrada nakon 80-100 godina, e, po nekoj logici, morala bi se, moralo se u nju kroz tih 7-10 deset, ulagati, čini, čini da su, neki su čak znali biti bezobrazni ono šta vi tu radite, preko gospođa, pa nismo mi sad tu došli vama ukras cigle stavana, došli smo vam pomoć skinu da vam ne propadnu kroz, Vela. kroz trsku i ne ubiju vas, ne. Tako da, bilo je svega, ali na Banovini definitivno mogu reći samo pozitivno iskustvo, ne znam koje su tebi najimpresivnije priče s Banovine u, tom, u toj susretima s tim ljudima. Naravno, Mira i njena kuća je legendarna, ja, to svi znamo, šta, šta si još zaživio lijepo, čega se sjećaš? Pa, evo sad, to nam je priča koja nam se igrom slučaja, izbog rata, izbog svega malo protegla. U Gornjem seljkocu radimo jednu kuću za jednu mladu obitelj e, koja je e, živjela u stanu više stambeni objekat u e, Sisku. Mjesec dana prije su isplatili kredit koji su 15 godina krvo uplaćali u Švicarcima i iz grada se onda crvena oznaka. Jel? Oni, e, s, pretpostavljam, njihova ideja bila spakirati kofere i... U Njemačku. U Njemačku ili gdje. Imali su tu djedovinu u Gornjem Selkovcu i mi smo krenuli graditi njima kuću od jednog novog inovativnog materijala. To je jedan naš član dobio Grand Prix na sajmu u Nirbergu. To je ekološki materijal. Zapravo priča je i graditeljska i ekološka. Agregat u betonu je šljunak. A u tom materijalu je plastika nepodesna za recikliranje dobio se materijal izuzetnih mehaničkih termičkih svojstava vrlo podesan za, za gradnju, a testiran na sve potresne elemente i, i sigurnosne i završavamo tu sad kuću, trebamo krov pod nju. Znači, ti ljudi ostaju dole, počinju ili osnažuju one poslu koje su inače radili ovčarska proizvodnja, ekološka proizvodnja, to su zapravo naše lijepe priče koje, koje bi htjeli da ih bude sve više na baniji. E, Mislim da, da je ipak to kapu maru potreba koji je na baniji. Mi smo ipak udruga koja živi, to jest živi funkcionira, od donacija tvrtki, od donacija privatnih osoba. E, uspjeli smo animirati velik broj tvrtki. E, evo za ilustraciju, mi smo kroz računam je prošlo u godinu dana neki dvjesto tisuća kuna to su ove donacije jer morate utići dole kupiti benzin morate e, kupiti alate a e, milijunske iznose smo dobili u građevinskom materijalu koji smo upotrijebili za gradnju jer nas je neka tvrtka evo recimo iver panas je prepoznao pratio nas je kaže evo 3000 kvadrata laminata koje vi e, poznavajući situaciju e, dodijelite ili ugradite kod obitelji kod kojih znate da da neće biti predmet špekulacija. A to je nama izuzetno važno da želimo da ta naša priča ostane kristalno čista. Da, da to je uvijek jako bitno. Jer... To, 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 to ne želimo si dozvoliti nigdje za situaciju. Mi znamo da taj Laminat koji smo dali niti jedan kvadrat nije preprodan ili odnešao negdje, čovjek nama pokaže prostor, izračunamo kvadraturu, toliko kvadrata dobiješ i poslike nam kad si ugradio, ugradio taj laminat. I onda je to čista priča. I onda možemo se obraćati drugim e, donatorima da smo autentični u, da, u toj da situaciji. A ne da se, ko što se događalo na početku, krene 12 šlepera, jedan uđe u skladište. Gdje je 12 nestalo, mi ne znamo. Uvijek smo se klonili e, i takvih e, priča. Naša svaka čave ili svaka greda se zna gdje je završila, kako je ugrađena i kod koga definitivno ono što sam ja vidio je mogu potvrditi apsolutno da je to tako e, da nakon svega toga taman si mislio sve smo krećemo tu uhodali smo se obnova banovine je bitna dogodio se taj rat u Ukrajini. mi smo kako e, kak ste tu krenuli i što ste sve do sad možeš početi pa, pa pričaj polako koliko, koliko e, imaš za ispričati o, o humanitarnom djelovanju vezano s rat u Ukrajini i onda ćemo ovu zadnju akciju sa tim humanitarnim brojem Da. E, mi smo očekivali da zima završava, zima završava na Bani, intenziviramo radove koje planiramo dole. E, mnogo situacija gdje su nam se ljudi obratili očekujući e, e, našu pomoć. Neko misli čina se zove da je riješio problem. Mi tek moramo za svakog e, donaciju složiti konstrukciju kome ćemo se obratiti koliko financija kakav je projekt da li se radi u okviru zakona jer zakon je omogućio da se radi zamjenski objekat na lokaciji gdje je bila kuća koja je srušena i mi ovaj, svugdje idemo za tim da ne divljamo u prostoru, radimo tamo gdje je zamjenski objekt u određenim gabaritima koji su bili mislili smo da ćemo to intenzivirati u vremenu sa, sa proljećem. Evo i dogodio se 24. veljače. Počeo je taj nesretni rat u Ukrajini. E tu smo sad opet na, na onom odisu na kompetencije i, i se radu i meni. E, znali smo da sama činjenica agresije koji ljudi izaziva i sučut, i želju da se pomogne, ovaj, da se e, prije svega olakša stradalnicima. U, u, u ovom trenutku 11 miliona Ukrajinaca maknuto iz svojih domova. Što u Ukrajini, što ih je, je zašlo iz Ukrajine u Poljsku, najviše nešto u Mađarsku, Rumunjsku i prema ostalim evropskim zemljama. Mi smo već 25. bili, bili u veleposlanstvu Ukrajine i stavili svoje sposobnosti znanja vještine na raspolaganje Ukrajinskoj veliposlanstvu. veleposlanstvu oni su nas saslušali vjerojatno čekirali to što smo i mi rekli Niko je ovaj baš ne prihvaća znači, na najavili ste na neki način u slučaju da dio ljudi dođe u hrvatsku da ćete vi biti Točno. na raspolaganju drugi dan smo pozvati u veleposlanstvo i dobili smo akreditaciju veleposlanstva Ukrajine, što znači ukrajinske vlade, na koordinaciji e, akcija civilnog društva, humanitarnih udruga i pravnih osoba gospodarstva na pomoći, prikupljenju pomoći za Ukrajinu. I to radimo već sad, koliko je već dva i mjeseca, dva, dva i pol mjeseca. Je, i pol mjeseca. A više ste orijentirani na pomoć, slanje pomoći Ukrajine ili na ukrajinske izbjelnici koji dolaze ovdje ili ovako, mi smo e, e, kad smo otprilike planirali kako ćemo ustrojiti stvar, pozvali smo sve udruge, tu je i SOS Ukrajina, zatim Mali Zmaj, udruge koje već inače djeluju kroz različite oblike humanitarne pomoći. Vi naravno ono konkurencija, nego da, zajedno da, mi smo rekli, mi ćemo koordinirati, obzirom da, da smo ovaj, i nominirani od veleposlanstva, svak će raditi ono što, u čemu je najbolje uh -huh. niz akcija je provedeno u ovih dva mjeseca u školama u mjestima lokalne samouprave po fakultetima buvljak na sveučilištu deseci i deseci mislim da je to već i stotine, stotine akcija prikupljanja, prikupljanja pomoći to se prije svega odnosi na dugotrajnu hranu dugog trajanja higijenske potrepštine bolnički materijal sanitetski materijal dječju higijenu manje smo se orijentirali na odjeću ali isključivo ono što, što, što treba tim ljudima mala djeca onda smo jednu grupu koja se bavi time i u koordinaciji sa ovim udragama koje se inače time bave tako da smo napravili svoj logistički centar u zagrebu u velikoj gorici imamo veliko skladište od tuda se pripremaju otpreme za Ukrajinu. To su na paleti, evo se, u ovom trenutku se puni na šleper pun sanitetskog materijala i prehrane koji ide za Lavov, pa onda za Kijev, Ivan Frankijevski. Do sada je otišlo, mislim da će biti to danas 50. transport. 50. Transport. što kombijima što kamionima što šleperima možeš to kvantificirati u nekoj bajnosti os... pa, mislim to da, je tu, da je tu vrijednosti pa recimo uh, jedna paleta visina ovog kreveta uh, konzervi uh -huh. jednog našeg proizvođača košta 15.000 kuna pola palete a mi tih paleta smo napravili vjerojatno na stotine jer puno je toga što ljudi daju. Pa onda e, mi to moramo sortirati, prepakirati, e, staviti po određenim pravcima e, kud se šta vozi. Sve što vozimo tamo ne vozimo onako na pamet, nego u, u dogovoru sa veleposlanstvom. Oni nama kaže imamo u tom i tom mjestu povećan broj izbjeglica od toga djece e, te i te dobi. Pa onda se e, transport koji ide za tamo točno, Uh -huh. priprema za situaciju koja će biti tamo. Uh -huh. Nema smisla da nekome šalješ pelene na prvu crtu bojišnice. Jel? Jasno, oni oni znaju ali... kome šta treba. Gdje, gdje šta treba. Evo, pa, pa smo Imen... imali i, i onako hitnih situacija. Dječja bolnica u Kijevu e, je tamo ona je centralna bolnica za djecu sa teškim dravet sindromom, to je epileptički sindrom. Ta djeca u stresnoj situaciji dobije epileptičke napade i mora i se liječiti, sedirati sa tim, sa tim ljekovima koje udruga Dravet Hrvatska i u koordinaciji po cijeloj Europi sa Francuskom prikupili su te lijekove i onda je pitanje bilo kako to dovesti do te bolnice. Mi smo se čekali to na autobusnom kolodoru, prebacili u kombi, i u roku 48 sati ti lijekovi su bili kod doktorice Marija Paulove u dječjoj bolnici u Kijevu i ta pošiljka, sve skupa volumena, pola kvadratnog metra, je mislim bila u vrijednosti negdje 50 tisuća eura To su vrlo, vrlo skuplji lijekovi. Ali najbitnije je to u što kraćem roku izvesti dovest tamo. Tako da smo prvi, mislim svega prvi tjedan smo išli u habove. To su logistički centri u Poljskoj, Mađarskoj, do tamo smo ih vozili. Međutim, ta roba onda stoji tamo, čeka otpremu, otpremu za Ukrajinu, onda smo mi odlučili vozimo unutra. Da, vi ste, Vozi. Mislim glupo je reći ali Hrvatska ima to ratno iskustvo, logističko ratno iskustvo koje možda poljska mađarska, ruminska nemaju. Ne, mislim nema, da možda nego sigurno nemaju. Vi znate što u tim trenucima znači tri dana manje ne, ili tri sata nekad manje. E, tako da, puno sanitetskog materijala je odvezano za zbrinjavanje ranjenih. Puno je tamo ljudi koji su stradali od ubojnih sredstava i veliki deficit je i ozbiljnih sredstava protiv bolova, različitih... to morfi, šta šaljete? To su e, lijekovi koji je dozvoljeno voziti tamo. Znači mi radimo prije svega što se tiče bezreceptnih lijekova, a kad se radi o ozbiljnijim lijekovima, onda to e, ide uz popratnu dokumentaciju veleposlanstva. Zapravo svaka ide sa, popratno, ali te, te pošeljke ozbiljnih lijekova, tu je malo problem jer teško su dobavljivi i baš donatori nisu Aha. izdašni što se tiče tih lijekova. Da, da ne, niste vi sve mogući. 0609005 nazovite, sad čujete kome donirate, daj mi, e, čisto imam, imam to iskustvo iz Banovine, ti imaš sad iz, iz Ukrajine, A, š, što, e, e, čime ljudi rade medvjeđu uslugu vama, koji morate onda to sortirati ili prevoziti, transportirati, onda složite da je to beskorisno. Koje stvari ne treba slati? Primjerice, na Banovicu su ljudi neke stare deke, ba, ba, kupače kostime slali, Dačno, da. mislim ono, ajde idem pomoći, pa ispraze stari urmar daj, daj molim te gledateljima savjet što e, je korisno slat, a što nije korisno slat u ovim trenucima s tim iskustvom Zagreba, Banovine, Ukrajine. Da. E, b, nije bitno različita situacija bila niti na Bani, ali ipak to je blizu, to je na pola sata od Zagreba. Ukraji je u ovom trenutku najviše potrebna dugotrajna hrana, dugog vijeka trajanja. Znači, to su konzerve, e, tjestenine, brašno, e, zatim su potrebni sredstva za čišćenje, deterđenata. Varikina, pretpostavljam. Varikina, bilo koji prašak. Dobili smo donaciju od Henkela, dobili smo donaciju tih različitih sredstava za pranje posuđa, za pranje veša, jer se u jednom samostanu, našlo, u jednom trenutku se našlo šesto ljudi koji su protjerani, smješteni su tamo, to kad si rekao, došli su s vrećicom u rukama, robe nemaju, trebalo je, ako ništa drugo, organizirati pranje te robe, a deterđenta nemaju. Znači, ono na dnevnoj bazi smo brifirani i u kontaktu sa, sa, našim tim malim logističkim centrom u Kijevu, u samostanu Bazilijanaca. Prvo su oni prihvatili izbjeglice, sad su to četiri samostana koji imaju kapaciteta, to je sad već preko tisuću ljudi o kojima mi, barem u jednom dijelu, ali mislim i u značajnom dijelu skrbimo dovozeći hranu, znači tu je hrana higijenske potrepštine deterdženti dugog vijeka trajanja različite konzerve tjestenine činjenica je da je potreba za velika količina sanitetskog, sanitetskog materijala znači to je bolnički materijal zavoj, komprese sredstva protiv, protiv bolova antibiotici sve vrste lijekova koje služe za saniranje ratnih rada od alkohola, natrijevog klorida, jod, je, jod, sve to što idete istočnije, potrebe su veće, ali su i veći logistički izazovi. Jel? Mhm. Mi u ovom trenutku, pa, Lavov to je, to nam je ono ništa otići, idemo i do Kijeva, Lavov Kijev je 8 do 9 sati vožnje u normalnim uvjetima. A uh u -huh. ratnim vjerojatno puta dva. Da više, jel? Išao sam I na Dinamo tekmu u Kijev e, prije 20 godina i nešto, mislim 21 godinu i tad, kad naravno nije bilo rata, on se navozili. Mogu misliti kak pa je to sad stvarno svaka čast i, i tim vozačima i vama pa i ljudima koji su plaćeni za to, treba to odvoziti. Pa što je ovaj, najpohvalnije, svi ti transporti osim firme koja vozi šlepere, gdje mora imati profesionalca vozača koji je plaćen, koji mora udovoljavati nekakvim kriterijima, sve ostalo zapravo voze volonteri. Neki su išli, kao naš Danko, Bad Blue Boys, peti puta, idući tjedan ide vjerojatno opet. Sve su to volonteri koji su koji su vozili neki jedanput, neki tri put. Uvijek pazimo da ide u par ili su dva vozača, to je predaleki put da bi se da bi išao samo jedan, jedan vozač koji izmjenjuju se i e, na sreću nismo imali još ove, nikakvih nesreća ili stradanja, a išlo se čak skroz do Harkiva. A to ti ne treba objašnjavati koje su to <laughs> da, da, to uh, je podvijek i umirna doba. Da, misa, da naravno, vjerujem ni spomenuti da navijači tu isto pomažu, imaju i, pa, naravno neke ovo... svoje akcije. Vedlu Bojsi su pobratimljeni i prijatelji sa navijačima Dinamo Kijev, naravno, davno prije. Da. Prije rata i sad su isto tu, tu pomogli. Da, mi bili u... smo zajedno i u ovoj utakmici uključeni. E, t to je sljedeća tema. Ovo ću reći, e, bila je ta donatorska večera gdje u suradnji sa veleposlanstvom koji su vedno organizirani, prikupljena su isto značajna sredstva. E, ta, e, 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 do, dolazimo na temu utakmice Dinamo, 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 Kijev, Dinamo, Zagreb, Dinamo, Kijev i vašeg humanitarnog broja koji ste organizirali, možeš nam malo o tome nešto ispričati? Ba da, kad smo dobili informaciju da ukrajinski Dinamo radi tu europsku turneju Match for, for Peace, između ostalog i programu je bila i utakmica Dinamo Zagreb i Dinamo Kijev. Rekli smo veli poslanstvo, to je prilika da ljude izanimiramo, ovaj, da da se priključimo toj akciji. Čuo sam se s Ogljenom Vukojevićem, on je drage volje prihvatio tu našu inicijativu. Na brzinu smo ishodovali sve ono što je potrebno da bi mogli dobiti humanitarni broj. Znači, mi imamo registriranu akciju Dobro, dobro za Ukrajinu. Sve što radimo, pokušavamo raditi Legi Artis. Znači, Naravno, jedino tako je e, Registrirana je humanitarna akcija. E, dobiveno je e, u suradnji sa HT-om e, humanitarni broj gdje su se oni odrekli e, svoje, svoje marži. To je taj broj 0609005. E, za što će taj novac biti iskorišten? E, taj novac će biti iskorišten za pokrivanje troškova otpreme e, u Ukrajinu i za nabavku e, onoga što u donaciji ne možemo dobiti. Znači to su glavni troškovi i za uh, potrebe koje, koje se sve više javljaju obitelji koji su ovdje došli, došli u Hrvatsku. Njih je sve više, u ovom trenutku je negdje oko petnaest tisuća ljudi u hrvatskoj država je organizirala javni poziv da ljudi prijavljuju svoje smještene kapacitete. <clears throat> Ti ljudi su na početku spavali po kolodvorima koji su ranije zašli po kolodvorima u Poljskoj. Oni su mislili da će se ovdje tretirati, staviti se u sportsku dvoranu i da će tu boraviti narednih godinu ili dve dana. Kaže, pa meni sve jedno je spavao spavo na kolodvoru u Kijevu, zapravo u Krakovu ili u Mediki koja je odmah uz granicu. Mi smo im rekli da, da ovdje ima puno suosjećajnosti prema njima i da će sigurno biti zbrinuti, najbolje što, se, što, što im se može pružiti uvjeti i to puno Hrvatska ima tu tradiciju iz Domovinskog tradici. rata gdje ne znam koliko sve skupa, 500 tisuća Pa da, u Hrvatskoj jednom trenutku tj bilo samo iz, iz BiH 300 tisuća prognanika. Tako da ljudi, I nije niko spavao u šatoru, svi su spavali u hotelima. Da, točno. I, ti ljudi se ne mogu načuditi koliko su kod Hrvata našli susjećajnosti. Kaže, to da, da oni razmijenuju, ha. neki su otišli u Švedsku, neki su otišli u Njemačku, negdje, neki u Švicarsku. Pa ovaj, kažu, kad komuniciraju, drugačiji odis nekoga ko nema autentično svjedočanstvo ratnog stradanja, jel, ko što ima Hrvati u bliskoj povijesti. I to se i kako osjeti u odnosima prema, prema tim ljudima. Jel. Mi smo, evo, e, na različite situacije smo naišli jedna je ovako dobivamo ne znamo više kojim kanalima internet funkcionira to je, to je jedno ovaj, začudno sredstvo jednog borca iz marijupolja i piše na mail ja predajem svoju obitelj udruzi dobro dobrim sedam dana smo ih izvlačili iz marijupolja Ovdje su sad smješteni da se stabiliziraju i e, osigurali smo im stan u Križevcima. Kako su pričani ljudi? Ovdje te... Razgovarao sa nekima? Mislim ima što ratno hrvatsko iskustvo, ne možete vjerojatno pa, toliko. Ne, ne, tu, tu je, uko, kad ste 24 sata, doslovce svaki dan izloženi gravitiranju Minobacačkoj vatri, topničkoj vatri, raketnoj vatri, kuće srušene, e, pogotovo u, u ovim mjestima gdje su razaranja ogromna, niti uvjeta za pružanje pomoći, niti e, ta pomeć može biti pravovremena. <kuh> e, mislim da, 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 da će svijet tek vidjeti koji je obim tamo stradanja i koliko ove, će taj rat dugotrajne posljedice napraviti ukrajinskom narodu. Mi smo uh, mali kotačić u, u nastojanju da uh, prije svega umanj, umanjimo ljudsku patnju. Jer ovaj, kad vidiš ovaj, sirotište koje uh, de facto više skoro pa niko ne skrbi, jer ako imate sirotište od 60 ili 200, od djece, 200 od djece, šta znači 3, 4 ili 5 teta koje, koje skrbe o toj djeci. Daj mi reci, da ti, da ti neko da vlast ili da, da si političar, da si na vlasti, I, imaš li ti e, nekakve politike, e, nekako e, olakšavanje tog humanitarnog djelovanja koje bi ti predložio, imaš li neke ideje kako, kako bi tebi, mislim, jasno da država ne radi neke poslove kao što bi trebala, ali kako bi država mogla olakšati vama kao humanitarnoj udruzi e, vaše djelovanje, jer naravno vi dajete svoje slobodno vrijeme svoje resurse razne e, drugima e, kako bi vam drga, država možda vam ne treba pomoći ali kako vam može ne odmagati pa b, b, mi smo to pokušali na sljedeći način e, jedna od udruga koja se aktivirala dosta na Bani i, i donirala i gradila je e, e, udruga glas poduzetnika mi smo zajedno sa njim uplatili obratili se, se premijeru i vladi republike hrvatske e, sa e, željom da sredstva solidarnosti koje su namjenjena prije svega hitnom, hitnom, zbrinjavanju situacije potresa, da mi postavljamo na raspolaganje svoje znanja, procedure, tehnologiju i sve da se ti procesi ubrzaju. Ja znamo točno dole da ako je jedna kuća potpuno raspucala, znači samo, znaš je ti, kad idemo prema miri sa lijeve strane, nema više čoška koji nije se raspao. Znači ona nekim čudom još stoji. Ali naravno... Taj čovjek je, je ne smije srušit, jer e, mora imati elaborat rušenja te kuće. Taj elaborat košta 24.000 kuna. Znači, osuđeno je to da neće biti s financiranjem e, obnova kuće ukoliko on ne bude ispoštivao neke procedure koje zakon i propisi predvidjeli u dobrom dijelu si je država vezala sama ruke. E, propisujući e, gotovo pa neprovedive e, e, stvari. Prvo pitanje je bilo u prvom zakonu, nego što je izmijenjeno, da nema obnove ukoliko niko, koliko nisu riješeni imovinsko pravni odnosi. Pa ti imovinsko pravni odnosi ne rješavamo i 30 godina jer nismo uspjeli riješiti. Kako ćeš sad da ćemo, nije, da ćemo ih nije, riješiti? Nismo ti i ja odgovorni za to da. što to nije riješeno. Da. I Puno tih prepreka je postavljena da, da ta obnova ne ide tempom koji bi ljudi e, bili zadovoljni. Teško je biti u kontejneru, ne znam, trebaš vidjeti, ne znaš da li gore je gore po ljeti ili po zimi. No? Po ljeti je unutra temperatura 50 stupnjeva, ako ukopćeš klim uređe to počne kondenzacija stvarati, po zimi ako kad griješ nakon pet minuta prestanka Grijanja izvora topline je unutra isto kao i vani. Ja? Znači, nisu to, to, to su situacije koje ljude dole frustriraju, a ne vide e, pomake, niti e, si mogu napraviti projekciju vremena u kojem e, će dobiti nekako rješenje. Puno tih ljudi je, e, stari ljudi, i umreći u tim kontenirima. Nažalost. Koji su planovi za kraj, koji su planovi za budućnost udruge? Dobro, dobro. Nadam se da sutra, ne znam, neće pas meteor na Jadransko more ili da će malo stati te katastrofe i da, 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 da ćete početi napokon se baviti nekakvim ono normalnim, da. da ćete početi djelovati u normalnim uvjetima. Koji su planovi vaši za budućnost? Vjerujem da su ambiciozni, jer ste vi stvarno stasali u jednom od najrenumeranijih udruga praktički, u, naravno i vrijeme je to diktiralo u kojem živimo, ali i u vrlo kratkom roku. Da, pa e, ukoliko si e, postavite cilj i e, suvislo e, postavite zadatke i mjere koje želite povesti, onda e, se stvari odvijaju e, jednim dobrim tempom. Pogotovo i, i ljudi to prepoznaju. E, mi u ovom trenutku nemamo ovaj, problema izanimirati volontere, e, nemamo e, problema da ljudima prezentiramo to što radimo i kako radimo. Ono što bi nam bio prije svega cilj vezano za, za baniju, to je e, razvoj e, te proizvodnje. Poljoprivredna proizvodnja je budućnost banije, a pogotovo ekološka proizvodnja. Nastoje ćemo razvijati to zadrugarstvo dole pomagati ljudima koji si sami ne bi mogli izgraditi objekte koji bi im osigurali peradarsku proizvodnju, ovčarsku proizvodnju. Ljudi kažu, idu nek idu na evropske fondove. Ma evropski fondovi su daleko, on mora stasati da, da bi uopće za prvu mjeru iz evropskih fondova mogu aplicirati. Neki ljudi moraju se naučiti uopće nešto raditi da bi mogli... Tako da, pomoći ćemo ljudima da se osove na noge, da mogu početi sami privređivati, gradit ćemo i kuće dalje, sve zapravo ovisi o donacijama e, koliko će ljudi vjerova da smo mi autentični. E, onda tu su ti štatski objekti, e, zadruge. Nadamo se mu da ćemo razvijati sve više taj zadrugarski sustav koji dole može biti e, nositelj razvoja. Znači nema smisla kupovati skupi traktor ukoliko imam 10 hektara zemlje. Nego treba zadruga imat zadružni strojni park. Pa će se on koristiti zajedno, zajedno svi zadrugari. Plana je velika želja nam je u glini e, formirati taj naš e, međunarodni volonterski centar u, u Glini gdje bi i dolazili i volonteri iz svijeta, gdje bi ove, e, radili različite programe edukacije. Ove, puno je tih e, humanitaraca Facebook humanitaraca ili oni koji imaju humanitarni rad odlaženje na različite edukacije, simpozije. Naša prednost je bila i Boje sredova što smo mi znali. Igro slučaje, moj otac je bio stolar i tesar, pa sam od njega naučio u radiorici raditi sa drvom. I to se sad pokazalo dobitna <laughs> kombinacija. Dobitna kombinacija. Ali... E mi radimo i svima koji žele naučiti kako organizirati humanitarni rad, kako organizirati procese, kako graditi, ćemo pomoći u tom našem edukacijskom, edukacijskom centru. A za Ukrajinu se nadam, najbolje je bilo kad bi sutra prestala potreba za našim djelovanjem prema Ukrajini. Ali to se neće dogoditi. E... Treba će dugo i organizirano još pomagati. Nažalost. E, dakle, ako ste pogledali cijeli podcast sve vam je jasno A, nazovite 0609 005, ali isto tako A ako se želite u dru... uključiti u rad udruge dobro dobrim A ako želite općenito pomagati ono kroz udrugu koja je stvarno dobro organizirana koja stvarno vaš novac neće potrošiti ne znam na neke vlastite beneficije kao što si rekao, odnosno na simpozije, nego će on doći najbrže i najefikasnije onima koji trebaju. Ako ne želite da moji prijatelji i ja, koji smo već isto, nismo baš jako mladi, 50 godine negdje, prosjek nosimo velike grede, nego ste vi u 20 godina idete u teretanu, imate širok torzo, dođete i vi pomozite Radovanu Senadu i ostaloj ekipi na, na barovini pomagati i fizičkim radom. Naravno, uvijek je tu i dobra Zezanci uvijek se tu i, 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 i zeze i smije i pojede i popije, nije niko tamo ono na, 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 na ono prisilnom radu. Pa daj samo za kraj još, di da se jave ljudi koji žele pomagati, koji žele, dakle ne samo donirati novac, nego koji žele i, i uključiti se u rad udruge ja. i, i postati članovi i, i, i odlaziti na banovinu ili pomagati, ne znam, ja. pakiranjem, za, pakiranjem stvari za Ukrajinu. E, postoji web stranica, dobro, dobrim postoji Facebook grupa Dobro Dobrin Dodo, gdje se onak up to day vide informacije šta radimo. Sada je već toga toliko da ne prikazujemo svako trpanje kombija. Neko je natrpao jedan kombi pa je to posliko i pokaziva. Nama je dinamika vrlo, vrlo velika. Na inbox neka se jave, pristupe, to je javna grupa. Svima ćemo reći kad smo aktivni, koje projekte radimo, koje su nam potrebe, tvrtkama koje žele, koje žele donirati, evo ti znaš, mirina kuća. Sad imamo točno što nam treba u narednih 15 dana, što nam treba u narednih mjesec dana, dio smo rješili, dio još trebamo rješiti, planiramo i crowdfunding kampanju kroz kroz neko vrijeme, ali morali smo odgoditi jednostavno jer smo bili previše sad okupirani u Ukrajinu. Ljudi a vi ste se sad prebacili na Ukrajinu, zaboravili ste banju. Nije, mi radimo na banji uh, uh, one projekte koje smo zacrtali za ovu godinu, napravit ćemo i dalje. Svako ko ima nekakve znanja, vještinje ili ih nema, a želi se uključiti u volonterski rad, uh, neka nam se javi preko naše Facebook stranice i inboxa, sve kontakte ima unutra. Ko želi donirati ima žiro račune i za ukrajinsku akciju i za ono što se radi na baniji akcija što se tiče pozivnog broja traje do dvadeset petšest postoji potpuno jedan izdvojeni račun udruzi za, za, tu, za tu namjenu u ukrajini koji je odobren od strane nadležnih upravnih tijela Kad akciju završimo da li ćemo tražiti ali to će ovisiti o razvoju situacije ukrajinih produženja za još tri mjeseca, to još ne možemo reći, ali e, bit će ove, puno posla i e, volonterski rad može veliko zadovoljstvo pružiti ljudi dole e, kad dođu. Ove, nije nam se dogodilo da, da je neko rekao, ja sam razočaran, da pa će svi naši prijatelji koji su zamo s nama i recimo posebno moram spomenuti Bad Blue Boys, mi smo još od Zagrebačkog potresa ove, kad su oni organizirali skladište Crijepova, tako da se moja prva ta akcija zapravo kao građanska inicijativa za Markuševac, zvala se dobro se crjepim, dobro se crijepom vraća. Jer je tamo bilo najveći problem crijepa. Onda ljudi kad su popadali ti crijepovi su nosili na skladište kod škole u Granešini, to su boje se tam savršeno organizirali, ljudi su si dolazili i zabrat crijep koji njemu odgovara s kuće koje je morao skinuti sve dole. Tako da sve to može biti u cilju da da ljudi osjete e, š, veliko zadovoljstvo i pomoć nekome kome je pomoć potrebna. Ima ih koji to rade uspješnije, mi to radimo, mislim, dosta dobro. Radit ćemo dokle na snaga bude služila. Idući tjedan imamo Skupštinu, niti Senad, niti ja nismo više mladi, ali smo nam toliko mladih ljudi, nam se priključilo e, i koji će tu, mislim, priču nositi dalje. Za kraj još, da ne zaboravim, spomenu da, da naravno ako ste poduzetnik, ako sami ste čuli da uglavnom ne traže novac, Udruga dobro, dobro, nego traže neki materijal ili nešto čime ćete moći pomoći, bilo ukrajini bilo banovini i, i, i to isto vrijedi. Ništa, to je to, hvala Radovan, jedan od boljih podcasta, oduševio se me, vjerujem i gledatelje, aktualni smo, fora smo, gledajte nas, pratite nas, šerajte ovaj podcast, stavite like, pratite nas i dalje, hvala još jednom Radovan, bilo je super. Fala aí, David.